totalna glupost i mislim da o ovome trebamo razgovarati mislim da o ovome trebamo razgovarati radi se o najnovijoj kripto istrazi na, na kanalu kripto teme i mislim da imamo ozbiljan problem i zato idemo istraživati idemo pričati uh, idemo otvoriti jednu ozbiljnu temu ostanite za 9 sekundi smo na Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu i ako još niste subscriber, vjerujem da ćete upravo postati subscriber ovoga kanala, želim vam dobrodošlicu svima, ja sam danas najavio jednu kripto istragu za, za 8 sati za sve moje jumbo članove, ako niste jumbo član kanala ovdje, vjerujem da ćete se ovaj, učlaniti, uglavnom, na na Kofi imamo tamo kripto uh, teme za, za ljude na Baimija Coffee i ja sam danas najavio istragu za večeras i rekao sam ljudima uh, idemo nešto kopat nešto je mi interesantno, može biti skem može biti pump and dump može biti prevara može biti ko zna što uh, privukla me jedna sitnica oko ovoga projekta i kažem idemo ga istraživati pa ćemo vidjeti šta ćemo iskopati ćemo biti pametniji do večeras koji će biti zaključci jel prevara nije prevara o čemu se radi i tako dalje ja kažem ljudima i na Pisao sam, moram napomenuti sada nešto jako važno, razumijete? O projektu ne znam ništa. Projekt još nisam istraživao. U projekt nisam uložio. Ne znam pozitivne strane. Ne znam negativne strane. To ne danima, znači cijena pada danima i može tonuti još mjesecima. Zašto me onda po Bogu privukla ideja da ovo istražujem? I sad da detalji, zato jer je gledatelj rekao bla bla bla, umjetna inteligencija, projekt razvijaju to što razvijaju i tako dalje. Međutim, mi o projektu ne znamo ništa mi pod milim Bogom ne znamo ništa o projektu. I dan danas na kanalu postoje ljudi koji samo zato jer smo načeli neku temu isti trend kupe. Ljudima sam rekao, nisam investirao jedan jedini dolar. Ne planiram investirati jedan jedini dolar u ovo. Može biti prevara, može biti pump and dump, može biti skem, može biti da 99% svega kontrolira jedan čovjek, jedan ovčanik. Mogu svi izginuti onda sam upozorio ljude u toj objavi na Baimia Coffee uh, ljudi nemojte ići jedan protiv drugoga nemojte ići jedan protiv drugoga nemojte da se dogodi sada da neko kupuje samo zato da izbuši nekoga kasnije tko će ovaj kupovat nakon njega zbog nekog 5 10 15% profita jedni da idete na druge znači poziva vas od srca nemojte kupovat ništa ja nisam kupio nemojte ni vi idemo kopat počima na K, ali nije isto kupovati ili kopati. I kažem ljudima, idemo samo kopati po projektu, pa ćemo se večeras u 8 sati naći u našem redovnom live streamu za Jumbo članove kanala, pa će svatko napisati u chat, meni se ovo sviđa, meni se ovo ne sviđa. Ja mislim da je ovo prevara, ja mislim da dva čovjeka kontroliraju sve, ja mislim da će nas izbušiti, ja sam našao greške, u auditu su tamo prijavili da, su, da mogu printati sami tokene. Ne, ko zna šta može isplivati? I onda ljudi trpaju Sutra će neko izgubiti novce i taj netko sutra neće imati muda pogledati se ogledalo pa reći da je jednostavno povukao sve moguće krive poteze koje može povući na kripto tržištu, treba će mu krivac, onda će reći Jure me dam Jure krivac, a Jure nije ni uložio, Jure nije ni kupio. Tako da, ajde budite pametni, nemojte ništa kupovati, nego se vidimo večeras u 8 sati pa ćemo napraviti, e, naravno džambo članovi, pa ćemo napraviti ovaj kripto istragu, pa ćemo napraviti zajedno, pa ćemo kopati zajedno i tako dalje. Ili ako ste na kofi, pogledajte već sada u čemu se radi, pa počnite već sada kopati pa ćete do večeras imati neke informacije pa ćete biti pametni, iskusniji zreliji stariji ali na ovakav način dugoročno vi možete samo izgubiti na način da vi prvo nešto kupite pa onda idete istraživati. Znači, to je samoubojstvo, to vam je ljudi ulazak u minsko polje, ali u minsko polje u kojem se gine i u kojem ćete ostati bez svega. I zato budite maksimalno oprezni jer upravo neko kupuje, taj neko će vas kasnije izbušiti i taj neko će vam kasnije objasniti da vas je jure izbušio. Nemojte ulaziti, nemojte kupovati, samo njuškajte, kopkajte, istražujte i samo tako dugoročno možete pobijediti u ovoj utrci. Ajde vidimo se večeras.